Vagon natovaren tenkovima NATO-a iskočio je iz šina u grčkom lučkom gradu Aleksandropolis, javlja TAS pozivajući se na lokalne medije. Vlasti su dovezle kranove i drugu građevinsku opremu kako bi vagone vratili na kolosek, objavio je grčki informativni portal Pronevs. Prema navodima portala, u petak je u Aleksandropolisu iskočio iz čina voz sa NATO cisternama i kontenjerima nepoznatog sadržaja. Incident se dogodio kada je voz bio na stanici. Prevozio je tenkove, oklopna vozila i kontenjere koje je nedavno u Luci istovario američki transportni brod za američku vojsku. Oprema treba da bude isporučena u zemlje istočne Evrope NATO-a, bliže granicama sa Rusijom. Na lice mesta poslate su dizalice i druga oprema kako bi se voz vratio na šine. Prisutne su i policijske snage. Navodi list i konstatuje da je najverovatnije brzina uzrok incidenta. Do nezgode je došlo zbog voza koji se malom brzinom kretao, pa je zbog težine vagona jedan od točkova iskočio iz šina i nagnuo se u stranu, navodi portal.